poziciji do 125 kubičnih centimetara. 36 vozača na startu, najbrži na treningu Španjolac Jorge Martinez sa startnim brojem 55. 24 kruga ili 100 km vozit će 36 vozača u klasi 125 kubičnih centimetara. Među njima jedini Jugoslaven koji se uspio kvalificirati sa startnim brojem 67 i to sa 36. startnim vremenom Zdravko Matulja u posljednjem startnom redu. Uz Jorgea Martineza u prvom redu tu su Talijan Alessandro Gramigni na Aprili, zatim Stefan Frein iz Savezne Republike Njemačke na Hondi. I da vidimo, krenuli su dobro tamo u prvom redu sa startnim brojem 39. Gramigni, čini mi se da je poveo utrku. Odmah uz njega Bruno Casanova. Bruno Casanova na Hondi sa svojih 20 i evo ponovo na prvom zavoju, na onom zavoju koji je se pokazao tako opasnim i tako kobnim na utrci za evropsko prvenstvo, pad, sudar, velika je gužva, 36 vozača na startu i jasno utrka će sada biti prekinuta. Sjećamo se prije 2 tjedna tu je na podu i jedan od vozača, nadajmo se samo da nije neka teža ozljeda, tu su vjerojatno ipak neće biti težih posljedica. Srećom još su nam u sjećanju one stravične slike sa utrke za evropsko prvenstvo kada je poginuo talijanski vozač Eros Manfredini, međutim srećom sada neće biti težih posljedica. Startni broj 70. Utrka će biti jasno prekinuta sa startnim brojem 43. Da vidimo da li je to netko od mogućih pobjednika. Nije to, će biti ipak neko iz zadnjih redova. Manuel Hernandez je to bio sa startnim brojem 43, zatim sa startnim brojem 70, ovo što smo primijetili, vozače koji su pali u tom prvom zavoju. To je ipak gužva nastala kada su oni najbolji već pobjegli. I jasno crvena zastava, utrka je prekinuta. Vidjet ćemo kada će uslijediti ponovni start. Jasno tu je i brza intervencija liječničke službe. Mnogo je vozača u klasi do 125 kubičnih centimetara, čak 60 pojavilo ih se ovdje na treninzima i voženi su treninzi u dvije skupine po parnim i neparnim brojevima. 18 najboljih, 18 najbržih plasiralo se u finalnu utrku i pogledajmo još jednom sada usporeni snimak ove situacije. Na startu najbolje su krenuli Alessandro Gramigni i Bruno Casanova, dva Talijana, vidite ih sa lijeve i desne strane i da vidimo ova skupina najbržih prolazi i ponovo isti uzrok, ova bala sjena koja je tu postavljena, tu dolazi do gužve i jasno do pada. Međutim, mnogo je bilo rasprava upravo oko te bale slame koja je postavljena, da li ona mora biti ovdje. Ona mora biti tu upravo zbog toga što vozači izliječu ovdje iz prostora za pripremu motora, iz bokseva izliječu i da ne bi punom brzinom izletjeli na stazu. Upravo zbog toga je ta slama postavljena ovdje. Nije bilo nikakvih nezgoda na treninzima. Međutim, danas, evo, pogledajte još jednom ovu usporenu snimku. Velika gužva. Nažalost, ne može se vidjeti tko je bio krivac za ovaj sudar, međutim tu je 5-6 vozača palo i jedino što se možemo nadati da nema nekih težih posljedica. Vidjeli smo ozljede. Čisti se sada staza i jasno bit će posla i za kliniku Mobile doktora Klaudija Koste, koja je i proteklih dana ovdje na Grobniku imala dosta posla. Vrijeme je bilo nesklono vozačima, bilo je i kiše, bilo je dosta padova jučer, pogotovo u klasi do 250 kubičnih centimetara. I sada uslijedit će prekid dok se ovo ne očisti, dok se ne uspostave ponovo normalni uvjeti. Evo i
Klinike Mobile. Tu je sada jasno gužva. Klinika Mobile doktora Claudia Coste koja se kreće, koja se nalazi na svim utrkama svjetskog prvenstva. I tu vozači najčešće dobijaju vrlo dobru i kvalitetnu medicinsku pomoć. I još jednom da pogledamo sada sasvim u miru kako je proteklo, vodeći jasno prolaze sve i tamo negdje u 4., 5. redu vozača, to su vozači koji se ovdje već u prvom zavoju pokušavaju izboriti za što bolji plasman i ponovo ta bala slame koja je i prouzročila onaj težak pad na Europskom prvenstvu sada krivac za još jednu spektakularnu nesreću na Grobniku. Manuel Hernandez, prepoznali smo ga. Srećom čini se da nema težih posljedica i ipak nekoliko je vozača u kolima hitne pomoći dopremljeno do klinike Mobile. Manuel Hernandez sam odlazi. Vjerojatno će se možda pojaviti na ponovljenom startu i da vidimo sada ko je tu još od vozača. Cupini, Talijan Cupini. Uslijedit će sada prekid utrke dok se ne srede svi uvjeti.